Lijepi pozdrav svima. U ovoj lekciji rješavamo zadatak. Osnovice jednakokračnog trapeza duge su 24 cm i 14 cm, a kraci 13 cm. Izračunaj površinu tog trapeza. Pa prvo skiciramo lik koji nam se spominje u zadatku, znači jednakokračni trapez, a to je trapez kojem su kraci jednako dugi. Idemo slovima označiti duljine stranica, krećemo od donje, to je A, zatim desno imamo krak B, ovo dolje je bila osnovica A, zatim imamo krak B, gore je opet osnovica, redom idemo, to je C, i lijevi krak je jednako dug kao i desni, pa ide ista oznaka za duljinu, znači B. Idemo sad zapisati što nam je zadano. Piše da su osnovice tog trapeza duge 24 i 14 cm. Osnovice su A i C. Pa uzmimo da je A ova dulja osnovica, znači A je 24 cm, a C neka bude 14. I nadalje piše da su kraci dugi 13 cm, znači B je 13 cm. I desni B je 13 i lijevi B je također 13 cm. Ništa drugo nije zadano, pa ćemo podvući. I pitanje je, to jest traži se da izračunamo površinu tog trapeza, znači P je jednako upitnik. Pa idemo prvo napisati formulu za površinu da vidimo što nam treba da bismo izračunali tu površinu. Pa površina trapeza jednaka je u zagradi A plus C, zatvorimo zagradu, puta V kroz 2. Dakle, da bismo izračunali površinu moramo znati A, C i V. Da li ih znamo? Pa A i C znamo, ali V ne znamo, znamo B umjesto toga. Znači prva stvar koju sad moramo napraviti je još izračunati i V. A kad ću znati koliki je V, onda možemo sve uvrstiti u ovu formulu i dobiti površinu. Pa idemo prvo skicirati visinu. Visina je okomica koja spaja baze. Obično ju skiciramo iz jednog vrha, recimo iz gornjeg lijevog vrha, znači okomito dolje. I budući da je okomito, označimo kvadratićem i pravi kut. Znači to je visina, označavamo ju sa V. I kao što smo vidjeli u prošloj lekciji, treba skicirati i visinu iz drugog vrha, iz onog drugog gornjeg vrha. Označit ću i ovdje pravi kut. I to je znači također visina, pa isto označavamo sa V. Obje visine treba nacrtati da bismo onda lakše došli do toga kolika je ta visina. Sad ću si prvo pomaknuti ovu oznaku A, da mi ovdje ne smeta. Pa idemo proučiti odnose među nekim duljinama ovdje da bismo došli do toga koliki je V. Evo dolje nam piše A je 24 cm. Ja ću si to sad ovdje i zapisati da lakše zaključujem neke stvari. Zatim C je 14. I sad idemo promotriti na koje je dijelove podijeljena stranica A. Kad smo nacrtali ove dvije visine, stranicu A smo podijelili na tri dijela. Prvi dio je od ovog donjeg lijevog vrha trapeza do nožišta lijeve visine, zatim imamo dio od nožišta lijeve visine do nožišta desne visine i ovaj treći dio od nožišta desne visine do desnog vrha trapeza. Za koje od tih dijelova odmah znamo koliko je dug? Pa evo za ovaj od nožišta lijeve visine do nožišta desne visine. Koliki je taj dio? Pa isti kao i stranica C. I sad, budući da je C 14 cm, onda je i ovo 14 cm. Centimetre neću pisati sad po skici, na jednom mjestu sam ih zapisala, a na drugim mjestima se podrazumijeva da je ta ista mjerna jedinica. Znači, ovo je 14. Idemo sad zaključiti koliki su onda ove skroz desni i ove skroz lijevi dio. U prošloj lekciji smo to proučavali i vidjeli smo da su ta dva dijela jednako duga. E sad, kao prvo, budući da je cijela stranica A 24, a ovaj dio u sredini je 14, kad oduzmemo 24 minus 14, dobivamo 10, što je sad tih 10 cm? Pa tih 10 cm su ova dva dijela zajedno, taj najlijeviji dio i najdesniji dio zajedno. Zašto? Znači, još jednom, cijela stranica je 24, kad od toga oduzmemo ovaj dio 14, onda ta razlika će biti ono što je preostalo. Znači 24 minus 14 je 10, pa je 10 cm to što je preostalo, najlijeviji i najdesniji dio. A budući da su ta dva dijela jednaka i zajedno su 10 cm, koliki je svaki? Pa svaki je pola od 10, znači svaki je 5 cm. I evo, time smo zaključili koliki su svi ovi dijelovi
na donjoj stranici trapeza. Ajmo sad to provjeriti još jednom. Kako ću provjeriti? Pa prvo pogledam da li mi je ovaj srednji dio jednak kao i C. 14, 14, to se mora podudarati. I drugo, kad sve ovo dolje zbrojim, da li je to 24, jer je stranica A24. Pa 14 plus 5 plus 5 je 14 plus 10 i to je 24 cm. To paše. I da li su lijevi i desni dio jednaki? Jesu. Evo, time smo provjerili da smo dobro zaključili koliki su ovi donji dijelovi. I ajmo sad izračunati V. Kako ću sad dobiti V? I zašto mi uopće trebalo ovo dolje da ovo zaključim? Pa ovo dolje mi je trebalo zato što V imam u pravokutnom trokutu. Znači, uočite sad recimo ovaj desni pravokutni trokut. Ili bih mogla gledati ovaj lijevi. Ajmo gledati desni, sve jedno je jer su jednaki. Dakle, na taj pravokutni trokut možemo primijeniti Pitagorin poučak, pa ako znamo dvije stranice, treću možemo izračunati. Evo, za donju stranicu smo upravo malo prije zaključili da je 5. Da li za B znam koliki je? Pa znam, gle, piše mi tu da je B 13. Znači i B znam. I onda po Pitagori ću izračunati V. Znači, V je jednak korijen iz, da vidimo što je V, kateta ili hipotenuza. Budući da mi je ovdje pravi kut, a V je uz pravi kut, znači to je kateta, jedna od dviju kraćih stranica. Budući da je kraća, ići će oduzimanje. Kod oduzimanja moram paziti što ide na prvo, što na drugo mjesto. Na prvo mjesto će ići hipotenuza, to jest kvadrat hipotenuze, znači kvadrat najdulje stranice. Pravi kut je ovdje, hipotenuza je nasuprot njemu, znači to je ovaj B, to jest 13. Znači tu je 13 na kvadrat, pa minus ona druga kateta, znači 5 na kvadrat. Idemo to izračunati. V je korijen iz, 13 na kvadrat je 169, minus 5 na kvadrat je 25. V je jednako korijen iz, 169 minus 25 je 144 i V je jednak korijen iz 144 je 12. Isto će biti mjerna jedinica kao i svugdje drugdje. I evo, time smo izračunali kolika je visina. V je jednako 12 cm. Zašto nam je V trebao? Pa da bismo ga mogli uvrstiti u formulu za površinu. Ajmo sad računati P. Znači P je jednako, dugačka razlomačka crta. I uvrštavamo. Gore imamo prvo zagradu. Uvrštavam A. A mi je 24 plus C mi je 14. Onda zatvaram zagradu, pa puta, a V mi je, sad smo izračunali, 12 i kroz 2. Znači P je jednako. Prvo računamo ovo u zagradi, 24 plus 14 je 38, pa puta 12 kroz 2. P je jednako 38 puta 12. To su malo veći brojevi za računati, pa ću prije tog množenja kratiti. To smijem jer gore u brojniku ima množenje. Kad bi gore bio plus ili minus, onda ne bih smjela prvo kratiti, nego bih prvo morala to računati. No ovako, znači, smijem kratiti 2 i 12 sa 2. 2 podijeljeno s 2 je 1, 12 podijeljeno s 2 je 6. I sad vidim da mi je u nazivniku ostao 1, to znači da nazivnika više niti nema, to jest nema razlomka. I gore mi je preostalo 38 puta 6. Pa idemo pomnožiti koliko je 38 puta 6. 6 puta 8 je 48, 8 pišem, 4 pamtim. 6 puta 3 je 18 i onih 4 je 22. Znači, površina je 228, čega prepišem centimetre i dopišem kvadratne. Znači, centimetara kvadratnih. I evo, time sam dobila kolika je površina ovog trapeza i time je zadatak riješen. Idemo sad riješiti još jedan zadatak za vježbu, odnosno riješit ćete ga vi sami da vidite da li ste dobro razumjeli. Evo, ovdje zapravo imamo dva zadatka, znači predlažem da sad zaustavite video, da na papiru riješite ta dva zadatka, a zatim pokrenite video da provjerite svoja rješenja. Ajmo, zaustavite video sad. I evo nam rješenja. U gornjem zadatku ste morali, kao i malo prije, na skici prvo zaključiti koliki su oni donji dijelovi stranice A, zatim po Pitagori izračunati V, on vam ispadne 4 cm i onda računate površinu. U trećem zadatku uopće niste morali komplicirati sa donjom stranicom, nego jednostavno imate formulu za površinu i zadano vam je sve što treba uvrstiti u nju, pa nadam se da u tom trećem zadatku si niste zakomplicirali život sa onim
međuračunom, već jednostavno velim napišete formulu, sve uvrstite u nju i izračunate. Znači nemojte automatski ići ono skicirati što smo i malo prije pa sve računati, nego napišite si formulu pa vidite što vam iz nje nedostaje. Možda ništa ne nedostaje pa samo sve uvrstite i izračunate odmah. Eto toliko u ovoj lekciji, lijepi pozdrav svima!